Napravljene su kompletno sve evidencije ljudi kojima je neophodna hitna liječnička intervencija ili lijek koji, od koji zaviši život. To je, neki ljudi su na inzulinu, neki ljudi imaju neke lijekove za epilepsiju koje su im se iscrpile već rezerve i ti svi paketi su spremni, čeka se samo helikopter da poleti. Juče nije mogao zbog vremenskih prilika, otkazan je leč u zadnjem momentu. Sad smo dobili dojavu da da su uslovi stvoreni i da će poleti. Iz helikoptera ćemo izbaciti lijekove na sva područja sa adresama tačno obilježenim i lijekovima upakovanim u hranu za svaku tu poziciju. Znači,